Ne može. Dobar dan svima, se čujemo. Halo, halo. Čujemo, dobro je. Čujemo se. Evo 6 sati je, ne znam je li čekamo još da se neko pridruži ili ćemo pričekati možda još par minuta. Pričekaj još malo. Je. Mislim da ćemo krenuti. Pozdrav svima. Dobar dan svima u prostoriji. Lijepi pozdrav. I pozdrav svima s druge strane malih ekrana koji ste nam se pridružili danas na slušaonici. Imamo goste iz Australije, iz Amerike. Dobro jutro ili laku noć, već kako kome. Ja sam Dora Dunatov, asistentica ovdje na Institutu za etnologiju i folkloristiku i doktorantica na projektu koji se bavi ranom diskografijom u Hrvatskoj. A tu do mene je Joško Čaleta. Da. Joško, loše te se čuje, oprosti. Gdje se dobro čuje sada? Ti se čuješ dobro, Joško se ne čuje dobro, ne znam je li imaš ruke na mikrofonu. Ne? A Joško proba pričati. Jel može sad? Može, tu je bolje. Da, u svakom slučaju, današnja slušaonica, kao što vidite ovdje, posvećena je dalmatinskoj pjesmi. Tragamo za dalmatinskom pjesmom i zaustavljamo se negdje na polovici 20. stoljeća, s time da ćemo se posvetiti ovoga puta isključivo istaknutim izvođačima koji su djelovali u to doba. S jedne strane da ukažemo na njihovu važnost u stvaranju tog dalmatinskog idioma kakvog znamo danas, a s druge strane da možda nekima koji su, ajmo reći, eksperti za dalmatinsku glazbu toga vremena, možda ukažemo na neke nove poveznice, a možda i otkrijemo nešto novo. Sve snimke koje ćemo danas puštati su, samo trenutak, su zapravo sa ove kompilacije CD-a. Većina, da, tako je, oprostite. Radi se o kompilaciji od 4 CD-a koju je napravio Siniša Škarica za Croatia Records. Prva 2 CD-a se zapravo vežu uz razdoblje 1950-ih i do 1960. godine. Pa mislim, zapravo idemo dalje. Ali nećemo puštati samo snimke Jugotona koje su na ovoj kompilaciji, već ćemo se proširiti i na neke druge izdavače, a to kao što ćemo vidjeti u ostatku slušaonice. Tako i sad odmah zapravo krećemo sa izdavačkom kućom Elektrutom, koja je u 40. godina snimala braću Sutlović, Miljenka i Silvija Sutlovića. Oni su 46. godine napravili album dalmatinskih pjesama, to jest prema njihovom repertuaru je Josip Stojanović priredio nekoliko niz dalmatinskih pjesama, kao što vidite ovdje na ovoj slici, za harmoniku. Opet te čujemo, Joška. Joško, ništa se ne čuje. Dakle, oni su djelovali puno prije tih 40 godina i poznati tako da je niz tih njihovih glazbi bio sniman i prije 40
ono što je bitno naglasiti, a tiče sada snimke, je taj zvuk koji je drugačiji, koji nije tipičan dalmatinski na koji smo navikli. A sada ćemo i poslušati jednu pjesmu koja je restaurirana za potrebe ovoga CDA Elektroton koji je izdan 2018. godine u Croatia Records. Slušamo pjesmu Spavaj mi Jančice u izvedbi dueta Miljenko i Silvio Sutlović u pratnji mandolinskog kvarteta. Samo mi recite se čuje, kiminite. Dakle, evo ja, primjer, možda bitno primijetiti je taj odnos glasom koji nas nekakav na toj stavačkoj sceni. Vi smo već slušali puno drugih parova koji su, dakle, tako, ova snimka se potrudila pokazati vam ovako malo nešto egzotično. Zvuk je, nije da Oprostite, Joško, ne čujemo vas skoro ništa. Ne znam kako. Okreni kompjuter prema njemu kad govori. Dakle, mikrofon da okreneš prema njemu. Aha, sad? Sad si dobro, tu govori. Odlično, bravo. Oprostite. Znači vidite, zvuk je havajska gitara. Imate havajsku gitaru i imate dakle nešto na što posjeća, nekakvu egzotiku, nekakav raj, rekao bih, u toj glazbi. Podloga je nekakav narodni napjev Spavaj Jančice koji oni izvode u duetu, u tim paralelnim tersama, na način kako se to od njihovog vremena i dalje pjevalo. Dakle, Sutlovići su bili ti prvi koji su snimani tom tehnikom, ali nisu bili jedini koji su u to vrijeme tako djelovali. Ono što je bitno napomenuti također je instrument mandolina koji se pojavljuje već od njihovog vremena i koji tijekom znači kvartet mandolina je sastav veći mandolinski je taj koji prati tu dalmatinsku glazbu. Ovdje evo imamo dodatak te havajske gitare koja je nešto posebno, nešto na što mi danas nismo navikli. Ja bih se tak nadovezala i rekla da je to možda ubačeno baš da postigne taj nekakav štih zabavne glazbe, više prema zabavnoj nego prema pučkoj. 10 godina kasnije vidjet ćete, recimo u ovome izdanju Jugotonovom, Silvio Sutlović ponovno nastupa, ali ovoga puta u duetu ne sa svojim bratom, već sa Borisom Nikolićem. Jel vidite cijeli zaslon, je li tako? U svakom slučaju, ovdje se njihov izričaj već približio tom pučkom idiomu kakvog mi danas znamo, iako je i dalje specifičan za to razdoblje 50. godina. Mislim, najbolje je da poslušate, zvuk će reći sam za sebe. Slušamo pjesmu Da mi je s tobom proći mare u izvedbi dakle ovoga dueta Sutlović-Nikolić uz mandolinski kvartet. Da mi je s tobom proći mare, još
još jednom kroz naš Marijan. O tome svake noći snivam, da li će doći taj dan, ta divna splitska noć, u luci male barke, ti sjeti se mene i naše ljubavi žarke. Tri su lara su, i tri su lara su, i tri su lara, tri su lara, tri su lara su, na puntu Jurana, na puntu Jurana, i tri su lara, tri su lara, tri su lara su. Ovdje smo imali priliku vidjeti jedan način kako su te popularne pjesme dalmatinske i skladane. Imate taj tempo đusto, brzi dio, drugi dio, a onaj prvi dio, znači imate slobodni ritam, slobodni tempo u kojemu ispjevavaju prvi dio. Treba napomenuti da ti izvođači o kojima govorimo danas na ovoj slušaonici su većinom izrasli iz zborske glazbe ili solisti koji su pjevali i imali su prilike učiti sa profesorima solo pjevanja, tako da u njihovim izvedbama je prisutan još taj jedna doza tog postavljenog glasa koji je umjetnički, onako kako se to radi i u ostaloj umjetničkoj glazbi. To je opet nekakav spoj tog dalmatinskog štiha i tog kulturnog gradskog načina glazbovanja tog vremena. Da nije sve vezano za ove prostore, imamo dokaze pregledavajući arhivu Beogradskog radija koji je čak i prije Zagrebačkog, dakle, počeo s djelovanjem, ali je veliki dio svog programa je upravo posvećivao 25. Veliki dio svog programa je posvećivao narodnoj glazbi. Tamo je, dakle, također u tim emisijama uživo na Beogradskom radiju bilo je uvriježeno da pjevaju dueti. Jedan od najpoznatijih dueta bili su brat i sestra Đorđević-Begovac, Lela Đorđević i Sima Begović. Dakle, oni dvoje, po uzoru na njih imamo jedan latinski par, jedan izvrsnu jednu kombinaciju koja je meni osobno po zvuku puno bliža toj Dalmaciji nego ovi primjeri koji smo do sada imali prilike. Dakle, duet Đorđević-Vasiljević, umjesto da ih predstavljam, pustit ćemo jedan dio iz razgovora iz emisije O Zlata jabuka. Dakle, snimka je iz 1985. godine kad je gospodin Đorđević davao intervju za prijašnju emisiju. Ova emisija je bila rađena, dakle, ova druga emisija koja je ponovo bila remake je bila rađena prije par godina, tako da je još aktualna ta tema. On govori o njihovim prvim iskustvima i o početnih glasova. Nakon kratkog uvoda što govori Dušan Đorđević, čućemo onda i njihov taj duet. Zvali su ih srpskim Dalmatincima. Poslije rata Vasiljević je bio u vojsci, on je pevao u domu armije u horu. I tada je pevao tamo s njime i ovaj poznati naš pevač Ivo Robić, a ja sam konkurisao isto na audiciji. Jedno je sam bio štaba autokomande u vojsci, jedno sam konkurisao na audiciji u inženjerskom domu, tada je bio profesor Vasiljević za muziku, poznati muzikolog, i on je primio mene kao solistu, ali kad sam ja njemu objasnio da ja pevam sa mojim kolegom Vasiljevićem, primio nas je i mi smo tada počeli prvi put da pevamo i partizanske pesme i narodne pesme srpske, ali nas je vukla duša za Dalmaciju. I tad smo prvi put pevali neke pesme koje su Marice Divojko, Čujte ove pisme fine, onda Oj violo i tako dalje, tako da smo mi tu utrli put za dalje. Jedna moja
Slična priča mislim zapravo što se tiče snimanja na ploče, slična je priča s radijem bila i kod nas. I svi, više manje svi glazbenici koji su snimali za Jugoton i za ostale diskografske kuće koje su djelovale ovdje u Zagrebu, bili su zapravo vezani uz bilo koji radio u bivšoj državi, najčešće za Radio Zagreb ovdje. Ovi svi glazbenici koje vidite na slici, zapravo se radi o svega nekoliko glazbenika koji predstavljaju duete, počevši od Miljenka i Silvija Sutlovića, pa je Sutlović nastupao sa Nikolićem, zatim Boris Nikolić i Nikola Kordić su stvorili jedan prilično zapažen duet koji je onda djelovao nekoliko godina za redom, a s druge strane imate priču sa Petrom Tralićem, kasnije ćemo predstaviti i njega, ali kao što vidite Petar Tralić je nastupao i sa Sutlovićem, i sa Nikolićem, i sa Kordićem. Na samom kraju imate jedan ženski duet, Vilma Isler i Anica Zubović. To su zapravo jedine dvije žene koje su 50. godina izvodile dalmatinsku glazbu. O Vilmi Isler gotovo ništa pa ne znamo, osim tog da je rođena u Šibeniku, i da je rano djetinjstvo provela tamo, a i preselila se u Zagreb gdje je i završila zapravo solo pjevanje. Anica Zubović je također glazbeno školovana i kasnije je znamo kao izvođačicu zabavne glazbe. Ja bih sada pustila jedan kratki dio iz intervjua sa Nikolom Kordićem. Ovaj intervju mi je ustupio Neven Smoje koji nam se pridružio iz Australije. Jako kratko, nadam se da neće biti problema. Radi se o intervjuu koji je snimio jedan hrvatski program za jedan australijski radio. Molim evo Nevena Smoju da me nadopuni po kraju ove prezentacije, ove informacije što mi ovdje fale. Pa sada poslušajte taj kratki intervju. I tako sam ja, tako reći, iz djetinjstva. Kad su stariji mladići pjevali na pijaci, ja bi bio već lego u krevet, pa sam se dizao k njima da pomognem. To je tako. Onda sam već u crkvi pjevao onu Svetu nedjelju, onu muku i ostao već u mladim danima. Onda po tim crkvenim priredbama i zabavama i onda plesnim dvoranama u dalmatinskim karama normalno. I onda slučajno se dogodilo da sam večer pjevao u Jelsi u hotelu Jadran. I došao gospodin pokojni, jer je sada Ante Dobronić bio kompozitor i bio je čak imao opere, specijalista za narodne pjesme. I bio je s njime još u društvu drugih iz Zagreba s njime. I onda me pozvao da dođem, kad me čuo pjevati, za njegov stol. I onda sam tamo došao, rekao mi, slušajte, vi dobro pjevate, bili vidite doći u Zagreb, ja ću vas poručavati solfeđu, onda ćete ići u muzičku školu, mogli biste i u operu doći po vašem glasu. I meni je to tako bilo drago, ja sam već nakon 5 dana išao kod njega u Jelsu i tako smo se dogovorili i već sam probao, učio solfeđu, kad dođu u Zagreb da ću imati kod njega satove u početku da se upišem u gradsku muzičku školu. I to je bilo još godine 37. kad sam krenuo u Zagreb. A 38. sam već pjevao prvi put na Hrvatskom radiju Zagrebu koji je bio u Gornjem gradu na Griču. Baš je on, pokojni Dobronić je,
održao predavanje o postanku narodnih pjesama. Ja sam iza toga otpjevao 3 pjesme. I tada sam poslije nastavio već u radničkoj komori na raznim priredbama, u svatovima i već se onda i na radio, da pa će nastavio opet dalje pjevati, jer onda početku sa Rudolfom Dugulinom, braćom Sutović, tako godinama, a poslije sam nastavio sa Borisom Nikolić, normalno, s kojom sam se najbolje slagao, nekoliko godina smo bili poslije sa Ljubom Lučevom kao duo Jadran i tako dalje. A pjevao sam i u grupi Dalmatinaca od osnutka u Tralićevoj grupi, gdje smo gostovali u Austriji, u Njemačkoj, u Francuskoj, u raznim gradovima. Evo ga. Saznamo po ovom intervjuu da je Nikola Kordić zapravo posljednjih 15 godina, mislim kad je ta emisija snimana je 1987. ili 8. godine, 15 godina prije toga je već živio u Australiji, u Južnoj Americi. Interesantno je i to što ovaj primjer sa YouTube-a koji je postavio jedan kolekcionar koji digitalizira snimke pod aliasom Swan Pan. Radi se zapravo o Jugotonovoj ploči koja je izdana u Južnoj Americi, kao što ovdje možete pročitati ispod, ne znam koliko se dobro vidi, Sudamerikana. Dakle, namijenjena je konkretno za dolje za južnoameričko tržište, a da su zapravo nekoliko različitih albuma baš sa pučkom pjesmom i to sa dalmatinskom pučkom pjesmom bile namijenjene prekomorskom tržištu za dijasporu. O tome svjedoči i ovaj komentar dolje što smo ga izvadili s jednog albuma. To je album vinila, ali je iza 1900 sredine, ja mislim 1957. godine, tako nešto. Ovdje piše: pjeva ih mornar kad se izvrgava opasnostima dragog i strašnog mora i čezne za svom domovinom, kao i iseljenik Dalmatinac kad misli na svoj stari zavičaj. Snimku koju ćemo poslušati izvode Anica Zubović i Vilma Isler, koje smo ranije spomenuli. Dolje u kutu desno možete vidjeti originalnu etiketu što se izdavala u bivšoj Jugoslaviji, pa poslušajmo sada njihovu izvedbu u pratnji kvarteta mandolina. Opet imamo situaciju da imamo glazbenu pratnju kao i svim dosadašnjim ovim primjerima koje smo imali prilike slušati, i ovdje opet imamo te mandoline. Zanimljivo je primijetiti tamo, dakle, od 20. godina kad seljačka sloga pokušava, dakle, i socijalizirati selo i uvesti, dakle, znači imamo taj cijeli sustav te tradicijske glazbe koja se predstavlja na sceni, i kad tambura jednostavno se počima svirati u svim hrvatskim krajevima, da ovdje na radiju imamo, dakle, tipično to mediteransko, dalmatinsko uz mandolinu. Onaj primjer koji smo od Vasiljevića i Đorđevića čuli, one su bile 4 gitare. Dakle, opet je priča gitara, mandolina, nekako to, taj idiom koji je, dakle, ta tehnika snimanja i produciranja
postavila, jednostavno postaje kao dalmatinski, sve dalmatinski, mandolina jednako Dalmacija. I u ovom slučaju. Ovdje smo imali prilike prvi put čuti, dakle, ženski duet, za primijetiti je da se opet radi o dva školovana glasa koja su postavljena glasa i intonacije koje pivaju nisu tradicijske intonacije. Žene obično kad pjevaju svojim folklornim glasom pjevaju iz tih nižih malo intonacija. Ovo su gotovo te muške intonacije, neki G, recimo, tako da je to nije opet ono, nije prirodno folklorno dalmatinsko, ali je dalmatinski popularni repertoar koji dakle, je sniman, koji je produciran i koji se i van domovine prodavao. Ja samo želim nadovezati se za to da o Nikoli Kordiću i Vilmi Isler, dakle, kao što sam rekla ranije, ne znamo gotovo, mislim o Kordiću još nešto i znamo, ali o Vilmi Isler baš i ne znamo. Pa ako imate bilo kakvih informacija, nadamo se da ćete podijeliti kasnije s nama, možete nam islati na naš e-mail od projekta, projektdiskograf@gmail.com. Samo čas. Ovdje na ovoj slici desno, odavde smo zapravo uzeli ovaj mali ulomak o tome kako je ovaj album bio namijenjen tržištu, iseljeničkom tržištu. Što se tiče samih glazbenika, mandolinista, o njima baš nema pretjerano puno riječi i njihova imena se jako rijetko spominju. 1958. godine nailazimo na ovaj niz ploča na kojima piše da ih prati mandolinski ansambl Šoštarić. Ovdje se prvi put zapravo spominje ime. Radi se o Stjepanu Šoštariću koji je vodio taj mandolinski ansambl. Ovdje vidite i druga imena. Imena su uzeta sa jednog albuma gdje su poimence napisana. Nisam sigurna za ova dva zadnja sa inicijalima S, tako da ako neko ima više informacija, slobodno neka javi. Što se tiče ovog mandolinskog ansambla Šoštarić, on nije pratio samo dalmatinsku glazbu, više je bio vezan zapravo za zabavnu i filmsku glazbu toga vremena. Pri Radio Zagrebu bio glavni obrađivač, voditelj, dirigent, koji je također, vidjeli smo malo prije, pisao i obrade za harmonikaške sastave, a isto tako i za ove mandolinske sastave. Je bio jedna istaknuta osoba, recimo kao što je bio Alija Šerbo na Radio Sarajevu ili Carevac na Radio Beograd. Dakle, opet ti istaknuti ljudi o kojima se malo govori, kojima se malo priča, koji su puno toga napravili, koji često se u biti te glazbene ideje i načini izvođenja plasirali putem tih nosača. Osim dueta koji smo do sad slušali, spomenuli smo već poznati duet Borisa Nikolića i Petra Tralića. Petar Tralić je izuzetno važno ime 50. godina za dalmatinsku glazbu. On je vodio poznatu grupu Dalmatinaca iz koje su zapravo izašla sva ta imena vezana za kasniju dalmatinsku scenu što se tiče i radija, što se tiče i snimača zvuka i tako redom. On je rođen u Kninu, brat je Frane Tralića koji je bio obrađivač i sakupljač narodnih napjeva. Vidjet ćemo i njegovo ime se javlja također na ovim Jugotonovim pločama. A Petar je bio, osim što je vodio tu grupu Dalmatinaca, bio je i pjevač, pa ga možemo čuti na ovakvim snimkama u duetu. Slušamo pjesmu Piši mi mati, autora Vjekoslava Kneževića, o kojem danas nećemo govoriti, jer se nadamo napraviti slušaonicu autorima i obrađivačima dalmatinske pjesme. Reći ću samo da ga Siniša Škarica u svojem izdanju naziva slijepim bardom dalmatinske glazbe i mnoge su njegove pjesme, one su se ponarodile, postale su dijelom tradicijskog repertoara dalmatinske glazbe. Pa poslušajmo pjesmu.
Jadranskom moru, o svakemu valu, uzišem za njih. O rovoru starom i mirisnom boru, čarasli su znanom, a redimo ti. Napiši se mati i niš ne pozavi, zač bit će mi dragi listi pozdrav tvoj, za srce i dušu riš tvoja mi rabi, kad god na te mislim i uzdan si moj. Aha, niste htjeli reći. Aha, dobro. Što se tiče grupe Dalmatinaca, poslušali bismo i jednu njihovu pjesmu. Ovo je snimka iz 1952. godine i sa desne strane možete vidjeti sastav grupe Dalmatinaca koji se zadržao do 1956. otprilike. Kasnije se sastav pomalo mijenja, o tome ćemo nešto kasnije pričati. Slušat ćemo pjesmu O jablane moj visoki u obradi Frane Tralića kojeg smo ranije spomenuli, dakle brata Petra Tralića. Dakle, ovo je, za razliku od dosadašnjih dueta, prvi put imamo tu harmoniju koja postaje polako klavska. Međutim, ovdje je tipična zborska harmonija još. Iako malo bolje poslušamo šta se dogodilo, opet imate prvi i drugi glas, ta dva istaknuta paralelna tercna glasa koja su najdominantniji. Ovi drugi su glasovi kao pratnja ovoj cijeloj situaciji koja se tu dogodila. Ono što je bitno naglasiti je da je taj Frane Tralić, on zajedno sa Dinkom Fijom od 40. godina prošlog stoljeća su dakle, počeli sakupljati napjeve i odmah ih obrađivati, i to u zborskoj maniri, jer obojica su i bili su članovima zbora i pjevali su u zborovima i tako su razmišljali. Ta glazba je bila blizu tom izričaju narodnom, jer su poštovali neka pravila, a to je ta terca koja je bila dominantna, po kojoj se sve kretalo, ali još je ta harmonija koja je ispod se pojavljivala, znala je biti malo kompleksnija, slična tim zborskim načinima glazbenog izražavanja. Osim toga i ti solisti koji su pjevali u tim ansamblima, to su bili solisti koji su izašli iz te zborske kulture, tako da to još nije zvučalo onako kako smo mi koji se bavimo klavskim pjevanjem, koji smo izrasli u klavskom tom pjevanju od 60. godina nadalje, navikli. Dakle, jedan drugi zvuk koji je netipičan, ne sličan onome zvuku prijašnjem ovih dueta, ali još je na put prema nekom danas biti prepoznato kao klavsko pjevanje. Da bi vidjeli kako danas funkcionira ovo, drugi zanimljiv primjer. Radi se dakle o izvedbi iste te pjesme koja u ovom slučaju služi kao pratnja plesu, folklornom plesu u izvedbi Kuda Metković. Pa poslušajmo i pogledajmo.
Dakle, evo ga, imamo priliku čuti isti taj napjev u tercnom dvoglasju koji s grlenim glasovima pjevaju mladi folkloraši iz doline Neretve, znači mjesta gdje se taj Dinara sudarila sa morem i gdje ta Dalmacija stvarno zvuči u tim tercama, ali ono što rade ispod, znači taj korak je šestodjelni korak, dinarski korak pod kojim šetnjom plešu to. Ovo je inače koreografija Vidoslava Bagura koji tamo piše da je ovaj napjev zapisao u selu Desne kod Metkovića. Dakle, on ga zapisuje kao narodni napjev. Da li su ti ljudi, njegovi kazivači ga čuli sa snimaka Petra Tralića i njegovih pjevača ili su također kao oni pjevali na taj način, to jednostavno ne znamo. Ali je po njegovom zapisu iz Desana postavljen u koreografiji Kuda iz Metkovića. Vraćamo se sad na primjer grupe Dalmatinaca i to na njihovo kasnije razdoblje djelovanja. Kao što sam spomenula, sastav se malo promijenio. Neki su članovi zadržani, neki novi su članovi došli. Srce ove grupe Dalmatinaca, dakle unutrašnji likovi svi, osim Petra Tralića i Vinka Martinovića, su zapravo činili srž vokalnog ansambla Dalmacija koji je bio izrazito popularan kasnije, 60. godina. On je počeo već snimati ranije, ali nije snimao na ove šelak ploče na 78 okretaja, zbog toga ih nismo niti uključili u ovu slušalicu. Međutim, važno je napomenuti da na šelak pločama našim postoji jedan sastav koji se zove vokalni ansambl Dalmacija. To se ne odnosi na taj stari, odnosno ansambl popularni koji je kasnije došao, već ga čine neki drugi ljudi koji su isto tako uzeti iz grupe Dalmatinaca i napravljen je sastav. Siniša Škarica navodi da je sastav vrlo vjerojatno nastao za potrebe snimanja filma Milijuni na otoku u režiji Branka Bauera, kao što govori i ova primjer slike na naljepnice. Ja bih vam sad pustila samo kratko taj ulomak iz filma gdje ansambl Dalmacija pjeva pjesmu Vapor stari. Kvaliteta nije baš nešto dobra, ali film možete pronaći pretražujući internet. Vapor stari, to udale kreće kraj. On me nosi umbio zavičaj. Rođenje to suša nema, sad se druga pjesma pjeva. Aj ja uvijek tebe ljubim, znam. Ovaj se zvuk sad polako već približava onome što mi danas podrazumijevamo po to klavsko pjevanje. Ravnopravno 4 glasa koja balansirano pjevaju, sudjeluju u svemu tome skupa, ali opet imamo pratnju, onako diskretnu pratnju gitare i bitan je ta osoba koja je u ovom filmu i aranžirao i postavio, dakle, cijelu ovu stvar, to je Mario Nardelli. Znači, osoba iz Dubrovnika koji je već sa 16 godina piše svoju Porporelu i još niz tih pjesama, seli se u Zagreb, i što nas posjeća na jednog velikog Dubrovčanina iz prijašnjeg perioda, na Vlahu Paljetka, koji je sličnim putem, dakle, svog Dubrovnika završio u Zagrebu, tako i Mario Nardelli završava u Zagrebu. Ovo je ta prva postava ansambla Dalmacija s kojim radi te sporadične poslove u tim 50. godinama i već svoj zvuk i postavlja, dakle, te svoje prve napire u kojima je poslije postao jako popularan, on i njegov ansambl. Ovo je već pravi klapski zvuk. Treća osoba u tom dubrovačkom kontekstu je Krešimir Magdić, koji se javlja krajem 60. godina, i u repertoaru koji je uz instrumentalnu pratnju, ali poslije postaje majstor klapskog kapela pjevanja. Postoji 6 ploča koje je vokalni ansambl Dalmacija snimio 1956. godine
i sve zapravo imaju gitarističku pratnju Marija Nardelija koja je vrlo osobita. Možete je čuti odmah na početku pjesme, pa ću pustiti samo početak ove pjesme Jedan mali brodić. Biće vam sve jasno kad čujete. Jedan mali brodić Oprostite, ugasili smo tamo prekinuli frazu, ali idemo dalje jer je već prošlo dosta vremena. Ovdje na ovoj slici vidite svih 6 ploča vokalnog ansambla Dalmacija, vidite samo jednu stranu naravno, a s lijeve strane je slika etikete sa ploče Jugodiska. Jugodisk je izdan negdje sredinom 50. godina, to je zapravo riječ je o tvrtki, tako je, o tvrtki koja je bila prethodnica PGP RTB-a. Vezana je bila uz Radio Beograd. To nije Jugodisk koji se kasnije javlja, to je raniji Jugodisk. Ovdje je prikaz pjesme Lipšega tanca ne viđoh, koju isto tako vidite sa desne strane u izdanju Jugotona. Na Jugodisku je isto tako snimala grupa Dalmatinaca Petra Tralića. Pretpostavljam da su gostovali na Radio Beogradu i tako je nastala ova snimka, izdana je ploča i krenula se vrtjeti. To možemo zaključiti da nije ista snimka, baš prema pratnji. Ovdje nije gitara Mario Nardelli, već mandolinski kvartet Vrbanića. O tom kvartetu ja osobno ne znam, nemam informaciju, ako ko ima također neka slobodno udjeli s nama. Ovdje priča oko Lipšega tanca ne viđoh je slična kao i sa O jablane moj visoki. Vrlo vjerojatno je naučena u narodu kasnije preko ovih ploča, preko radija i negdje 90. godina pa onda 2000 nadalje kreće priča sa zadarskim tancom kojega prati ova pjesma Lipšega tanca ne viđoh. Sada, paralelno, odnosno zapravo prije nego što se javila cijela priča sa grupom Dalmatinaca, djelovala je jedna druga grupa, odnosno točnije Zagrebački vokalni kvintet u sastavu ovih glazbenika koje vidite ovdje. To su Sergio Rajnis, Zlatko Krček, Matija Kuftinec, Marijan Vit i Nikola Bogdan. Radi se, svi osim Sergeja Rajnisa nisu vezani za Dalmaciju, zapravo za Marijana Vita baš nemam informaciju. Zlatko Krček je kasnije na Radio Zagrebu snimao neke slavonske pjesme, Kuftinec i Bogdan, zagorske i međimurske. Ova je pjesma snimana u pratnji ne tamburaškoj niti mandolinskoj, već u klavirističkoj pratnji Vladimira Mutaka i radi se navodno o prvoj ploči Jugotona koja je izdana 1947. godine, o čemu svjedoči ovaj kataloški broj J1001. S druge strane imate ploču i sa istom pjesmom Ti tvoji zubići, koja je, pretpostavljam, izdana 1950. godine, ima i drugčiji kataloški broj J6023. Međutim, ovdje sa strane vidite zaokružen matrični broj. On je isti, 171, što ukazuje na to da se radi zapravo o istoj snimci. Sad, pitanje je je li ova ploča zapravo reizdala tu prvu snimku Ti tvoji zubići, s druge strane je Jedan mali brodić, ili je ova lijevo ploča, koja je zapravo izdana u Americi, izdala ju je Slav Art Music Company, odnosno pod kapom Ivana Filčića, je li ona možda promijenila kataloški broj? Jer smo pronašli i neku drugu ploču koja također u jugoslavenskom izdanju ima ovu seriju J60 nešto, a s druge strane u Slav Art Music Company ima ovaj drugi broj J100. Tako da ni to nije čisto, ali eto čisto, to je predmet neke druge malo duže diskusije, pa vas neću s time zamarati. Ovdje bih pustila ovu pjesmu da je čujete. Samo trenutak.
najzanimljiviji među ovih 5 pjevača tog kvinteta zasigurno je Sergij Rajnis, Kotorani Bokelj, koji dakle je već postavio taj zbor krugovalnog radija za vrijeme Drugog svjetskog rata, zatim taj zbor nastavlja raditi kao zbor Radio Zagreba. I on je tu i pjevač, dirigent, još jedan lik kojega trebamo spomenuti koji je ostavio veliki trag na pjevača tog vremena je Lalo Vrbanić, s kojim su mnogi od tih pjevača koje smo ovdje imali radili i na toj tehnici pjevanja i na postavljanju glasa. Dakle, Sergij Rajnis koji nakon pjevanja i sa ovim kvintetom, pjevanja sa Petrom Tralićom i s njegovom skupinom, dalje nastavlja i sa da je vodi simfonski orkestar. Joško, mikrofon. Oprostite. Jel treba ponoviti? Da, nismo ništa čuli sad Zadnji dio ništa, mora malo spustiti glavu prema mikrofonu, jer nećemo čuti. Tu negdje, tako? Da, tu budi i ne mrdaj. Neću se makniti, dobre. Dakle, govorim o njegovom, znači, tom putu koji je kroz te različite vokalne sastave koji su ostali nam trag s tim snimkama na pločama. Dakle, na kraju je završio na poziv Pavla Kazalsa, završio je u Porto Riku gdje je vodio više od 20 godina do svoje penzije orkestar i bio je ugledna, dakle, ličnost na tim prostorima, a započeo je zapravo tim svojim dalmatinskim, dakle, repertoarom. Ovdje su primjeri ploča u izvedbi muškog zbora Radio Zagreba, koji je također vodio Sergij Rajnis, kao što je rekao profesor Čaveta. Međutim, nemamo baš vremena pa ćemo preskočiti ove snimke. Možete si pogledati možda kasnije. Što se tiče ovog zborske interpretacije dalmatinskih pjesama, sličnu priču pronalazimo i u Sloveniji. Ovdje na slici je primjer pjesme Plovi barko u izvedbi muškog zbora Slovenske filharmonije pod ravnanjem Rade Simonitija. Još je jedna priča bila na samom početku Jugotona, odnosno Jugotonovih ploča, a radi se o opernom tenoru koji je za Jugoton snimio samo jednu ploču. S jedne strane imate primjer dalmatinske pjesme Marice Divojko, s druge strane zagorsku pjesmu Roža je ocvela. Radi se o Ratku ili Ratimiru Delorku, koji je bio prilično poznat operni pjevač ovdje u Hrvatskoj krajem 40. godina i početkom 50. kada zapravo seli u inozemstvo gdje postiže jednu međunarodnu karijeru, ali isto tako istovremeno postaje zaboravljen ovdje u Hrvatskoj. Ne znam, bismo li poslušali ovu, da, poslušat ćemo kratko ovu pjesmu Marice Divojko. Radi se dakle o, recimo to tako, umjetničkom izričaju ove dalmatinske pjesme u pratnji tamburaškog zbora. Kako smo zapravo viđali na ranijim snimkama, ne samo Jugotona, već Edison Belpenkale, Viktora, Kolumbije i tako redom. I konačno došli smo zapravo do zadnjeg ansambla koji je izvodio dalmatinsku pjesmu na Jugotonovim pločama. Radi se o studentskom vokalnom ansamblu Lebić. Siniša Škarica navodi da je zapravo poznati pod imenom Galeb.
Ovdje gore vidite imena ljudi koji su sudjelovali u ovom ansamblu i snimio je dvije snimke za Jugoton. Poslušat ćemo jednu, Proplakat će me zora. Radi se o a cappella izvedbi ove pjesme. Proplakat će me zoro i nebo sa zvizdama, a kamo neće draga, koju zaljubio. Dakle, ovo je prva a cappella snimka tog dalmatinskog koje imamo. Ono što je također bitno naglasiti da se radi o skupini pjevača koji djeluju u Zagrebu, o studentskoj klapi. 70. godina imamo klapu Hrid koja se pojavljuje, također studentska klapa u Zagrebu. 80. godinu iz zborskih krugova nastaje klapa Nostalgija, 83. godine točnije, a početkom 90. godina je jedna prava poplava studentskih muških i ženskih klapa i mješovitih klapa koje djeluju u Zagrebu, tako da prateći upravo ovu dalmatinsku priču o toj organiziranom načinu predstavljanja te tradicijske glazbe, te urbane glazbe, za koju i ovdje na ploči kažu da je dalmatinska varoška glazba, jednostavno možemo doći do zaključaka da je Zagreb upravo taj centar imao i ta industrija diskografska da je imala veliki utjecaj i na ukuse tih ljudi, na izbor repertoara koji su izvodili i uopće na razvoj te glazbe. Samo mali ispravak, Lebići su iz Splita. Oni su studentski ansamblisti. Dobro. U svakom slučaju, Proplakat će me zora, vjerojatno ste je i prepoznali, zapravo ju je popularizirao Mišo Kovač, pa evo samo kratko da vas podsjetim. da završimo u ovom stoljeću. Mi smo baš, ali eto ga. Proplakat će me zora i nebo sa zvizdama, a kamo neće draga, koju sam na tvojoj ruci prsten, u tvome oku suze, taj drugi što te uze ne voli kao ja. Eto ga jedan primjer kamo je otišla dalmatinska glazba u popularnom smjeru. To bi bilo zapravo sve od nas za ovu današnju slušaonicu. Pokušali smo napraviti jedan presjek svih izvođača dalmatinske pjesme na sredini prošlog stoljeća. Nismo htjeli odlaziti preširoko u detalje jer bismo htjeli zapravo rascjepkati ovu slušaonicu u nekoliko različitih slušaonica i fokusirati se na određene ili skladatelje dalmatinske pjesme ili obrađivače ili možda određene izvođača, ponovno ako skupimo više informacija o nekoj zanimljivoj personi ili o samom repertoaru i tako dalje. Ako imate bilo kakve ideje ili informacije o ovome što smo danas ovdje vama pričali, slobodno nam se javite. Ja bih sad otvorila prostor za diskusiju, za komentare. Možete nam slati u chatu ako se ne želite javiti. Eto ga, to je to od mene, ne znam je li. Također otvaram publiku ovdje. Ako želite pitati, možda da morali bi doći ovdje blizu. Hoćete? Možete samo morate tu doći. Znači ovako, pitanje je da nam samo kažete kako je prije Drugog svjetskog rata, kako je sa snimkama, znači onda konkretno još i Edison, Belpen, Kala.
ili pak postoje li neke terenske snimke u odnosu na koje se onda može zaključiti da ne znam koliko je bilo producirano ovo što je radio Elektroton i Ugoton. Pa one snimke koje smo mi pustili, dakle, listajući uopće kataloge od Edison Bella i to, vrlo je malo tih naslova na kojima je oznaka dalmatinska. Najviše onoga što je vezano uz to je opet taj umjetnički repertoar, to je, dakle, to su ove operete Tijardovićeve koje su bile često su bile i štampane i puno su se izvodile, puno se slušale, puno se reproducirale. Tako da postoji par tih melodija koje donosi Tijardović, koji imaju neku svoju formulu. Na terenu se čuje puno tih varijanti, tih napjeva na različite druge tekstove i to se skupa, ali koje siguran sam da postoji veliki utjecaj upravo tih melodija koje on donosi u tim svojim operetama. Proučavajući i Tončićevu zbirku u Splitu, također nismo imali te sreće u njegovoj velikoj i zaista opsežnoj zbirci naći išta od tog dalmatinskog repertoara. Nešto ima od ovih Jugotonovih zbirki, snimki od kraj 40. i 50. godina, ali u starijih ploča Edison Bella i to nema tog dalmatinskog repertoara. Dakle, nije, bar ono što su moje informacije, nije bilo toliko popularno da bi se snimalo. I jednostavno, eto, sa tim egzotikom koju Sutlović donosi, a on pjeva i tango, on pjeva i neke druge stvari, ali ta terca, taj dvoglas koji jednostavno kreće tim putem, pratnja koju su ustanovljavaju sa tim kvartetom, mandolina ili gitara, jednostavno je nekakav zvuk koji u sebi nosi pridjev dalmatinsko. Ono što mi je bilo interesantno slušajući ovaj razgovor sa Đorđevićem i sa, dakle, Vasiljevićem i Đorđevićem, dakle, oni kažu zašto su se odlučili pjevati dalmatinske. Kaže da su to bili šlageri koji su bili intimni, koji su bili ovako duševniji. Zbog toga su ih rađe oni to pjevali, kaže, a voljeli smo makedonske, kaže, one su bile kolektivne. One su se pjevale gori za cijeli kolektiv, tako da je i ta nekakva ta intimna stvar strana koju ta dalmatinska ima valjda u sebi, serenadni, recimo, taj nekakav tip pjevanja, jednostavno je i formulirao te načine snimanja. Znači, nije orkestar mandolina, nego je obično kvartet mandolina, par gitara, jedna gitara, znači mali sastav, mutak sa klavirom i tako nešto, dakle, da ne narušava tu nekakvu harmoniju glasa koji je ipak u prvom planu, ali da ostavi taj dojam te nekakve prozračnosti, te nekakve čežnje, nostalgije, želje. I tako da, po meni, bar koliko su do sad naša saznanja, taj prvi period nije toliko bio fokusiran na to dalmatinsko. Terenski zapisi. Ne. Što se tiče terena, melografi koji započimaju paralelno s ovim Frane Tralić i Dinko Fio od Drugog svjetskog rata napred, oni zapisuju velik broj tih napjeva koji se poslije i prebacuju u ovo. Tako je. Ne, nema snimki. Ne, nije, nismo, tu smo. Tu smo svi, imamo možda nešto u chatu, da se Joško uopće ne čuje. Dobro. Dobro, evo Tanja iz grupe želi nam se pitati pitanje. Doći iz grupe žive grupe. Mhm.
Mislim da niste čuli s ove strane. Tanja je pitala koliko su se izvođači zapravo specijalizirali za dalmatinsku ili za ostale lokalne izričaje, za ne znam, zagorsku, slavonsku i slično. I koliko su možda bili fluidni kroz te izričaje. Jesu li se zadržavali u nekom ili su istovremeno, kao što je bio primjer Ratimira Delorka, pjevali s jedne strane dalmatinsku, s druge strane zagorsku pjesmu. Što se tiče Jugotona, pogotovo kasnijeg, vidi se, može se zapaziti zapravo da su izvođači krenuli ka nekakvoj specijalizaciji. Naravno da je bilo nekakvih izleta, što se tiče ovih Dalmatinaca, uglavnom u zabavnu glazbu. Evo primjer onog vokalnog ansambla Zagrebačkog vokalnog kvinteta je takav da je to sam početak Jugotona. Pjevači koji su snimali za Jugoton bili su, ajmo reći, provjereni pjevači da znaju zapravo snimati i onda nisu snimali samo dalmatinske, nego je taj zagrebački onda vokalni kvintet snimao i filmsku glazbu i zabavnu glazbu i neku drugu narodnu glazbu i tako dalje. A pojedinci iz tog kvinteta su onda snimali neke druge lokalne, kao što je recimo Krčić snimao slavonsku ili Kuftinec snimao zagorske. Ali Kuftineca nećemo naći u izričito nekakvoj solističkoj ili u bilo kakvom duetu za dalmatinskom narodnu glazbu, osim u tom kvintetu, eto, zato jer je kvintet pjevao to. Ali da, Jugoton se krenuo specijalizirati, ali tek kasnije. Na samom početku je to bilo fluidno, ja bih rekla više zbog malog broja izvođača koji su snimali za Jugoton. Da. Ne znam je li ima pitanja na sumu. Da je grad imala veliku ulogu, jer pogledajte samo programe radija i usporedite program Radio Zagreba, Radio Sarajeva i Radio Beograda, pa ćete vidjeti ogromnu razliku u koncepciji repertoara naspram tih lokalnih glazbi. Znači, repertoar Radio Zagreba po onim njihovim programima je više bio orijentiran baš na ozbiljnu glazbu, na klasičnu glazbu, dakle operu, ali puno manje je bilo dakle, ovoga. Ako pogledate repertoar Radio Beograda, recimo oni imaju emisije posvećene i makedonskoj glazbi i dalmatinskoj glazbi, dakle sevdalinki, znači puno više su bili, znači oni kao radio su više propagirali, promovirali su dakle te repertoare i dovodili su poslije te narodne umjetnike koje su dakle puštali i koje su oni u biti profilirali kao buduće umjetnike. Dakle oni su aktivno sudjelovali u tome. Dok je naš zbor i tamburaški orkestar Radio Zagreba manji su na tome svemu skupa radili, bar po onome što je vidljivo iz ovog što je ostalo od repertoara. Evo u chatu imamo jedno pitanje Jelke Vukobratović. Što je na primjer s Paljetkovom Adio Mare? Ona je drugačija naravno od obradi Sutlovićevih i Tralićevih koje ste puštali. Samo se pitam je li to neki rani primjer dalmatinskog šlagera. Izdao ju je EVP 1935. godine. Želite li vi to odgovoriti ili? Ona je baš šlager, dobro si to primijetila Jelka, ali tu dalmatinska, možda po nekakvom kvazi dijalektu je tipično dalmatinska, ali ona je bila sve, nekako je više odgovarala tom karakteru te starogradske pjesme koju su i prihvatili, zato svi skupa nekako, ne znam da li bi ja je okarakterizirao baš kao tipično dalmatinsko. Onako zvuči mi baš. Da. Da. Tako je. Znači više tako je nekakav utjecaj američke glazbe i to, ali govorim, tu ja baš ne uberem taj tipičan dalmatinski. Da, apsolutno.
istina. Ne. U toj našoj drugoj slušaonici, kad budemo govorili o autorima tog vremena, onda ćemo vidjeti da nisu Dalmatinci isključivi autori koji pišu tu dalmatinsku glazbu, dapače, ljudi iz Kragujevca, ljudi iz Beograda, među ostalima pišu vrlo velike uspješnice koje su ostale, koje se i dan danas pjevaju. Dakle, to dalmatinsko u toj glazbi je prepoznato, dakle nije vezano tipično za tu osobu koja je radila. Evo u grupi uživo više nema pitanja. Je li ima na Zoomu? Ako nema. Dobro je. Hvala svima što ste sudjelovali na slušaonicu. Hvala posebno gospodinu Richardu Marču koji nam se pridružio iz Amerike i gospodinu Nevenu Smoji koji se, koliko je kod vas sati? Čekaj. Morate se unmutat. Da. Yeah. Evo ga, yeah. Hvala na poziv. Zaista mi je bilo interesantno. I mogao bih pripremiti nešto iz američke perspektive za buduću slušaonicu, ako želite. Odlično. Yes, it's 2:00 in the morning. 2:00. 2:00 in the morning, and the program has incited me more to do some more research. Oprosti što govorim na engleskom, but u vezi Jugoton i dalmatinske pjesme iz 50. godina, moje mišljenje da je to bio veliki biznis i ove dalmatinske pjesme su bile najuspješniji i ljudi u Australiji i Americi su imali novaca i to nisu bili nostalgične pjesme, nego to su nove pjesme. I to je znak od, sada neću ići u politici, ali to je znak od New Yugoslavia or a New Dalmatia. And the songs were very, very beautiful. Hvala vam za taj komentar. Thank you. Jeste vi nešto, Richard, htjeli reći? Samo da vi, zaista mi je bilo interesantno, ja sam, sad moram preći na hrvatski, retko govorim hrvatski sada, ali bilo mi je poznato tih izvođača i tako dalje i nekoliko tih snimaka su bili poznati u Americi, pa pogotovo po 10-ih godina su počeli, kada su long play ploče koji nisu toliko lomljivi, bili prihvatni za, mislim, praktični za izvoz i tako dalje. I to je bio utjecajan repertoar, ali i uglavnom nisu svirali mandoline u Americi, nego tambure. Imali su tambure, ali te dalmatinske pjesme su bile vrlo važan dio repertoara američkih tamburaša. Tvoje emisije o Edi Ljubiću, imamo je ovdje kod nas, ti si nam bio poklonio, o Edi Ljubiću si nam bio poklonio emisiju koju si radio, ali on ne spada u tu dalmatinsku. Naravno, Edo Ljubić je bio vrlo, vrlo utjecajan, ali i pjevao nekoliko dalmatinskih pjesama, divno je živjeti u Splitu i tako dalje, ali srž njegovog repertoara je bio Sevdalinka i uglavnom.
Ja, možemo preko email diskutirati nešto što bih mogao pripremiti za vas. Hvala vam puno. Mi smo u kontaktu također sa gospodinom Smojom, pa eto, mislim da smo vas dosta zadržali za danas. Hvala svima što ste sudjelovali. Imali smo prilike u ovom razgovoru koji je Nikola Kornić u Sidniju čuti da je živio 15 godina u Buenos Airesu. Buenos Aires, da vidim kako je to tamo bilo, kako je tamo djelovalo, da živimo tu priču i na neke druge strane. Imam cijeli intervju sa Kordić, ali nisam poslao jer je to ima puno megabajts. Možete poslati preko transfera ako želite, naravno. Je. A iznenadit ću te vas, imam cijelu povijest od pisme Adio Mare. Kako mislite povijest? Sastavili ste sami, se istražili do... Davno. Može. Izvrsno. Može, u kontaktu. Izvrsno, bravo. Da. Ok, i gospodin, profesor Čaleta, imam prijateljicu u Pertu, ona se zove Nada Žuvela, jeste? Tako je, da. On je na Bonici, ona iz Vele Luke. Je Vele Luke, je. Da. Dugo godina smo u kontaktu bili upravo zbog te tradicije njihove velolučke. Je. Ona je dobro, je. Da. Ja ću reći da sam vidio ovaj program i ona može pogledati kopiju od programa. Apsolutno. Je. Ok. Eto ga, pozdrav svima. Čujemo se i vidimo se na drugoj slušaonici, poslaćemo vam svima pozivnice. Hvala Thank svima you. još jednom. Doviđenja. Doviđenja. Laku noć. Richard. Yeah, bye. Dora, stop recording moraš napraviti. Aha, stop, čekaj.